Dobar dan, moje ime je Fran iz auto kuće Zubak, poslovnica Sesvete. Ispred nas se nalazi Škoda Scala iz 2023. godine sa pređenim 16.933 km, snaga motora 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. Automobil dolazi u metalik plavoj boji sa prednjim LED svjetlima. Također imamo svjetlo za maglu i prednjim senzorima. Aluminijske felge. Unutrašnjost automobila sjedala su presvučena tkaninom, ručni mjenjač, dodirni ekran ima također, tempomat. Upravljač je presvučen sa kožom. Također imamo električno podesiva ogledala, prednja zadnja. Također zadnja strana, imamo individualnu klimu od ostraga, Isofix za sjedalicu za djecu. Sa stražnje strane imamo također LED svjetla, parkirne senzore i također imamo i kameru za parkiranje. Prtležni prostor prostran, nalazi također sa rezervnim kotačem. Preklopna stražnja klupa. Eto ga. Ako vam se auto sviđa, možete ga doći pogledati u našu poslovnicu u Sesvete ili nazvati na besplatni broj 0800 5432. Uviđenju.